Obnovljivi izvori energije su tehnologija budućnosti. Zašto bismo ostali u 20. i 19. stoljeću oslanjajući se na naftu i ugljen, kad možemo ići u 21. stoljeće oslanjajući se na vjetar i sunce? Međutim, postoji velik problem. Sve hrvatske vlade do sada i dalje promoviraju fosilna goriva, tehnologiju 19. stoljeća. Iako je trend u Europi okretanje čistoj energiji, u Hrvatskoj se trenutno pokušava nadograditi termoelektrana Plomin koja bi radila na uvozni ugljen. CNC je najveća građevina u Hrvatskoj, kroz ovaj dimnjak godišnje prođe 2 milijuna tona ugljena. Istovremeno Hrvatska ima velike potencijale za korištenje obnovljivih izvora energije koje nedovoljno koristimo. Plomin C je ekonomski problem, proizvodit će skuplju struju. Plomin C je zdravstveni problem, uzrokovat će 17 preuranjenih smrti godišnje. Plomin C je ekološki problem, zagađuje okoliš i doprinosi klimatskim promjenama. 30-metarskim transparentom smo jasno pokazali da se ne treba ulagati u ugljen, jer ugljen je prljav posao. Energetska revolucija se događa s nama ili bez nas. Već četvrtu godinu u svijetu više se ulaže u obnovljive izvore nego u bilo koji drugi oblik energije. Vrijeme je da tako bude i u Hrvatskoj. Jedan Maribor ima više solarnih elektrana od cijele Hrvatske. Vrijeme je da se to promijeni i da se solarna energija iskoristi za stvaranje novih poslova. Najvažnija stvar u Hrvatskoj za obnovljive izvore energije, zašto bismo ih trebali više upotrebljavati, je da otvaraju radna mjesta. Otvaraju puno više radnih mjesta od fosilnih goriva. Dakle, na 1 MW instalirane snage, fosilna goriva zapošljavaju jednu osobu, vjetar zapošljava 3 osobe, a sunce zapošljava čak 6 osoba. Na taj način možemo tisuće i tisuće ljudi zaposliti u nove tehnologije.